10-ak mladih volontera, većinom srednjoškolaca, rado se odazvalo na druženje s djecom Caritasovog doma Antun Bogdan u Čakovcu. Igrali su se s njima, čitali im i pomagali, pjevali im i s njima crtali. Djeca su posjetitelje primila s puno veselja. Čisto s ciljem da se mladima pokaže što je to volontiranje, da ih se upozna s volontiranjem. Većinom se radi o srednjoškolcima koji još nisu imali doticaj s tom aktivnošću. Te smo ih odlučili pozvati vamo, pomoći im da se ostvari taj jedan prvi kontakt s ustanovom. U našoj ustanovi volonteri zauzimaju posebno mjesto, a posebno ovi mladi koji se spremaju na volontiranje u našoj ustanovi. Evo, i ta priprema je trajala kroz ove 3 radionice gdje su oni stvarno pokazali ne samo volju za volontiranjem, nego i njihovu privrženost toj vrsti populacije djece, odnosno mladosti, i lijepo je vidjeti da mladi svoje slobodno vrijeme mogu pokloniti svojim vršnjacima. Kroz 3 akcije u domu prošlo je 30-ak volontera. Svi su se oni uključili u volonterske akcije inicijative mladih Čakovečke udruge Zora Dobro biram, volontiram. 3 su volonterke odlučile provjeriti mogu li u budućnosti postati defektologinje. Nadamo se da će neki ostvariti kontakt s gospođom Hobla i onako svoje nekoj inicijativi sami ovdje doći volontirati. To u biti je i svrha projekta, znači pokazati im kako da se sami uključe, osamostaliti ih i da postanete samostalni volonteri. Od početka prosinca prošle godine do kraja ožujka ove godine inicijativa mladih provesti će ukupno 9 volonterskih akcija i to u sklopu europskog programa Mladi na djelu. Osim u dnevnom boravku Caritasovog doma, mladi svoje vrijeme poklanjaju drugima i na odjelu pedijatrije Županijske bolnice te u azilu za napuštene životinje Prijatelji.